Krunica Božjega milosrđa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta.
po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Vječni Oče, prikazujem Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Vječni Oče, prikazujem Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. O krvi i vodo, što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdam se u Tebe. Mario, Majko milosrđa, moli za nas. Isuse, uzdam se u Tebe. Isuse, uzdam se u Tebe. Isuse, uzdam se u Tebe. Smiluj se nama i cijelom svijetu, Gospodine.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.